Udaljenost ne uništava ljubav, ona je testira, a ponekad je upravo ona magnet. Ako želiš razumjeti kako privući osobu koju želiš bez trčanja za njom, ostani do kraja. Pretplati se sada, jer ono najdublje dolazi na kraju. Carl Jung je vjerovao da je naša psiha podijeljena na različite slojeve, a jedan od najdubljih slojeva je kolektivno nesvjesno rezervoar iskustava, slika iz načina koje dijelimo svi kao ljudska bića. Unutar tog kolektivnog nesvjesnog nalaze se arhetipovi univerzalni obrazci mišljenja, osjećanja i ponašanja koji su utkane u našu podsvijest od prapovijesti. Jung je tvrdio da su ti arhetipovi temeljne strukture koje oblikuju način na koji doživljavamo sebe, druge ljude i svijet oko nas. Arhetipovi nisu konkretne osobe ni karakteristike, već simboličke slike koje pokreću određene psihološke reakcije. Oni se mogu manifestirati kroz snove, mitove, umjetnost, religiju, ali i kroz naše svakodnevne emocionalne odnose, osobito one koji nas snažno potresu ili privuku. Privlačnost koju osjećamo prema određenim osobama često nadilazi racionalna objašnjenja. Možda nas neka osoba fizički ne impresionira ili nemamo zajedničke interese, ali nas ipak neodoljivo privlači. Jung bi rekao da u tim trenucima dolazi do aktivacije arhetipova, nesvjesnog prepoznavanja nečega duboko simboličnog. Osoba prema kojoj osjećamo tu snažnu privlačnost nesvjesno otilovljuje jedan ili više arhetipova koji su posebno živi u našoj psihi. To objašnjava zašto se često zaljubljujemo u nekoga tko nas podsjeća na roditelja, junaka iz djetinjstva, lik iz bajke ili čak vlastiti idealizirani unutarnji aspekt koji još nismo integrirali u svoju svijest. Na primjer, arhetip majke predstavlja bezuvjetnu ljubav, sigurnost, negu i toplinu. Kada upoznamo nekoga tko nam pruža osjećaj prihvaćenosti, nežnosti i skrbi, taj netko može aktivirati naš unutarnji arhetip majke. Tada se možemo osjećati kao dijete koje je ponovno pronašlo utočište, što može izazvati vrlo snažne osjećaje privrženosti i ovisnosti. Međutim, to također može biti dvosjekli mač, jer ako nismo svjesni ove dinamike, možemo razviti nerazmjernu potrebu za pažnjom i podrškom od te osobe, očekujući od nje da ispuni emocionalne praznine koje potječu iz naše prošlosti, posebno iz ranih odnosa s roditeljima. Slično tome, arhetip heroja predstavlja snagu, hrabrost, odlučnost i spremnost da se suoči s opasnošću. Kada netko pokazuje odlučnost, čvrst karakter ili se suprotstavlja autoritetima, može u nama probuditi fascinaciju herojem. Ta osoba tada postaje simbolički spasitelj, netko tko nas može izvući iz naše slabosti ili pasivnosti. Možemo se početi poistovjećivati s njenom snagom i projektirati vlastite neostvarene težnje na nju. U partnerskim odnosima, ova dinamika često vodi do idealizacije partnera, što može rezultirati razočaranjem kada se ispostavi da je ta osoba ipak samo čovjek, a ne mitski junak. Arhetip mudraca utjelovljuje znanje, mudrost, duhovno vodstvo i unutarnji mir. Ljudi koji odišu mirnoćom, introspektivnošću ili posjeduju duboko razumijevanje svijeta mogu u nama aktivirati ovaj arhetip. U njihovoj prisutnosti možemo se osjećati vođeno, sigurno i nadahnuto. No, ova privlačnost može biti i opasna ako zaboravimo razviti vlastiti unutarnji glas i umjesto toga se oslonimo na vanjske autoritete da nas vode. Jung bi rekao da je cilj integracija da razvijemo vlastiti arhetip mudraca unutar sebe, a ne da ga tražimo isključivo u drugima. Najintenzivniji i emocionalno najnapetiji odnosi često se odvijaju pod utjecajem arhetipa ljubavnika. Ljubavnik predstavlja strast, užitak, ljepotu, kreativnost, eros i čežnju za sjedinjenjem. Kada upoznamo osobu koja nas duboko uzbuzuje, koja izaziva valove emocija i želje, moguće je da je aktiviran ovaj arhetip. Ta osoba postaje simbol naše unutarnje potrebe za potpunim povezivanjem, ne samo na tjelesnoj, već i na duhovnoj razini. Međutim, ljubavni također donosi rizik, obsesiju, idealizaciju, gubitak granica između sebe i drugoga. U tom smislu, odnose koje pokreće ovaj arhetip mogu biti i iscrpljujući i destruktivni, ovisno o našoj sposobnosti da ih svjesno proživimo. Važno je naglasiti da arhetipovi ne djeluju samo prema van, nego i iznutra. Osobe koje nas privlače često predstavljaju zrcalo naših unutarnjih stanja, onoga što jesmo, ali i onoga što bismo mogli postati.
Jung je osobito naglašavao važnost procesa individuacije puta prema cjelovitosti, gdje svjesno integriramo različite aspekte svoje psihe, uključujući i arhetipove. Kada osvijestimo koji arhetip nas privlači u drugoj osobi, možemo naučiti nešto o sebi, o svojim željama, ranama, idealima i sjenama. Na primjer, ako nas privlače osobe koje su hladne, distancirane, nedostupne, moguće je da u nama djeluje arhetip sjene. Sjena predstavlja one aspekte naše psihe koje smo potisnuli ili odbacili jer ih smatramo neprihvatljivima. Kada netko utjelovljuje te kvalitete, možemo ih doživjeti kao magnetski privlačne, jer nas podsjećaju na dijelove sebe koje nismo priznali. Takvi odnosi često su turbulentni, ali ako smo voljni promatrati što nas točno toliko privlači, mogu biti duboko transformativni. Osvještavanje arhetipskih dinamika ne znači da trebamo racionalizirati ili potiskivati emocije. Naprotiv, Jung je vjerovao da je emocija most između svijesti i nesvjesnog. Kada se zaljubimo, ne trebamo to odmah razložiti na analitičke dijelove, ali ako primijetimo ponavljajuće obrasce u svojim odnosima, na primjer, uvijek biramo partnere koji nas ignoriraju ili s kojima se osjećamo interiorno, to može biti znak da neka arhetipska figura dominira našom psihom i traži integraciju. Arhetipi također objašnjavaju zašto određeni obrasci privlačnosti nadilaze kulturološke i povijesne razlike. U različitim epohama i društvima ljudi su stvarali mitove, bajke i priče koje se temelje na istim temama. Junaci koji spašavaju princeze, mudraci koji prenose znanje, božice koje simboliziraju plodnost, majke koje žrtvuju sve za svoju djecu. Te priče odražavaju arhetipske strukture koje su ukorijenjene u našoj kolektivnoj psihi. Kada ih prepoznamo u stvarnim ljudima, privlačnost je neizbježna jer osjećamo da je ta osoba više od same sebe, postaje simbol, mit, ideja. Stoga, razumijevanje vlastitih arhetipova nije samo intelektualna vježba, već važan korak prema emocionalnoj zrelosti. Kada shvatimo koji nas arhetipi privlače, možemo početi razlikovati stvarnu osobu od projekcija koje na nju bacamo. Možemo prestati tražiti spasitelje, majke, dožanske ljubavnike u drugima i umjesto toga početi razvijati te kvalitete unutar sebe. To vodi do zdravih odnosa, jer više ne očekujemo od partnera da popuni praznine u nama, već ga vidimo kao čovjeka s vlastitim unutarnjim svijetom. U konačnici, Jungova ideja o arhetipovima nudi duboko poetičan i simbolički način razumijevanja ljubavi, privlačnosti i međuljudskih odnosa. Umjesto da naše emocije svedemo na biokemijske procese ili površne karakteristike, Jung nas poziva da pogledamo dublje, da slušamo jezik simbola, snova i nesvjesnog. Jer upravo u tim dubinama, gdje se miješaju osobna iskustva i kolektivni mitovi, nalazimo ključeve za razumijevanje zašto nas određene osobe toliko snažno dodiruju, mijenjaju i ponekad iscjeljuju. Prema Carlu Gustavu Jungu, velikom švicarskom psihologu i utemeljitelju analitičke psihologije, mnogi naši emocionalni doživljaji, uključujući ljubav, mržnju, divljenje i razočaranje, ne proizlaze isključivo iz onoga što druga osoba jest, već iz onoga što mi projektiramo na nju. Projekcija je mehanizam pomoću kojeg nesvjesne sadržaje vlastite psihe, osobine, težnje, strahove, ideale i sjene lijepimo na drugu osobu. Drugim riječima, kada upoznamo nekoga i snažno reagiramo na njega, vrlo često ne volimo ili ne mrzimo tu osobu zbog nje same, nego zbog toga što ona u nama aktivira nesvjesne sadržaje koji su već u nama prisutni, ali ih nismo svjesno integrirali. Projekcija je osobito snažna u ljubavnim odnosima. Kada se zaljubimo, imamo osjećaj da je druga osoba posebna, gotovo nadnaravna, kao da je utjelovljenje svega što smo ikada željeli, sanjali ili tražili. No, Jung bi rekao da tada najčešće ne volimo stvarnu osobu, već vlastitu sliku, ideal, unutarnju figuru koju smo projicirali na drugoga. Ta slika može uključivati kvalitete koje nismo razvili u sebi, na primjer, ako smo stidljivi i neodlučni. Možemo se snažno zaljubiti u nekoga ko djeluje samopouzdano i karizmatično, jer ta osoba predstavlja našeg unutarnjeg junaka ili junakinju. Projekcije dolaze iz različitih slojeva naše psihe, ali posebno važan izvor su arhetipski sadržaji, kolektivne, univerzalne slike koje svi ljudi dijele. Kada projektiramo arhetipske figure na drugoga, taj odnos postaje snažno nabijen simboličkim značenjem. Druga osoba tada postaje više od same sebe. Ona je majka, otac, spasitelj, ljubavnik, božica.
U toj idealizaciji često gubimo sposobnost da vidimo stvarnu osobu ispred sebe, sa svim njezinim manama, granicama i kompleksnostima. Zanimljivo je da projekcija ima tendenciju da najbolje djeluje na udaljenosti. Kada nekoga ne poznajemo dobro, kada imamo ograničeni kontakt ili smo fizički ili emocionalno distancirani, prostor za projekciju je veći. Ta udaljenost omogućuje da nesvjesni sadržaji ostanu neprepoznati kao naše i da je nastavimo doživljavati kao vanjske. U tome leži objašnjenje zašto su ljubavi na daljinu, platonske obsesije ili čak zaljubljenosti u slavne osobe toliko emocionalno jake, jer te osobe ne poznajemo dovoljno da bi se naše projekcije mogle srušiti. Međutim, kako odnos napreduje, kako osobu počinjemo upoznavati dublje i realnije, projekcija se neizbježno počinje povlačiti. Tada više ne vidimo samo ono što smo željeli vidjeti, nego ono što osoba doista jest, s njezinim proturječnostima, slabostima, ranama i sjajnim trenucima. Ovo je trenutak kada se mnogi odnose raspadaju, jer dolazi do razočaranja. Ono što smo mislili da ta osoba jest, više ne postoji. No, upravo to, u tom trenutku, postoji potencijal za pravu ljubav. Prava ljubav, prema Jungu, ne nastaje u trenutku idealizacije, već u trenutku kada smo spremni povući projekciju i suočiti se s realnošću druge osobe i sa sobom samima. To znači da prihvaćamo osobu ne zato što je savršena ili zato što ispunjava naše fantazije, već zato što je autentična, cjelovita i stvarna. To također znači da priznajemo vlastitu senku, one dijelove sebe koje smo potiskivali, odbacivali ili projicirali na druge. U tom smislu, ljubavni odnos postaje prostor psihološkog rasta, ogledalo u kojem vidimo ne samo drugoga, već i sebe. Sjena je ključni koncept u Jungovoj psihologiji. Ona predstavlja sve ono što ne želimo priznati u sebi: agresiju, ljubomoru, nesigurnost, manipulaciju, ali i pozitivne kvalitete koje smo potisnuli zbog straha ili srama. Kada te sadržaje ne prepoznajemo kao svoje, skloni smo je projicirati na druge. Na primjer, ako ne priznajemo vlastitu agresiju, možemo smatrati druge ljude opasnima ili nepravednima. U kontekstu ljubavi, možemo osobu idealizirati do te mjere da vjerujemo da je savršena, a onda je, kada se pojavi prva pukotina, obezvrijedimo i proglasimo krivcem za naše razočaranje. Jung je vjerovao da povlačenje projekcija nije lako niti ugodno, ali je nužno za osobni razvoj. Kada se suočimo s time da nismo zaljubljeni u osobu, već u svoju projekciju, možemo doživjeti krizu identiteta, jer shvaćamo da je veliki dio našeg doživljaja bio iluzija. Ipak, ako smo voljni proći kroz taj proces, možemo izgraditi autentični odnos, onaj koji se temelji na prihvaćanju, a ne na idealizaciji. U zdravim, svjesnim odnosima, partneri ne pokušavaju jedno drugo pretvoriti u idealne slike, već se susreću kao dva ljudska bića sa svim svojim svjetlima i sjenama. Ljubav tada prestaje biti bijeg u fantaziju i postaje duboko ukorijenjena veza, utemeljena na iskrenosti, poštovanju i zajedničkom radu na sebi. Umjesto da očekujemo da nas partner dovrši, učimo preuzeti odgovornost za vlastite psihičke sadržaje, vlastitu sreću i razvoj. Ovaj proces zahtijeva hrabrost i spremnost na introspekciju. Povlačenje projekcija znači postaviti si teška pitanja: što točno u toj osobi toliko obožavam? Je li to doista njezina osobina? Ili moja čežnja? Što me kod nje smeta? I može li to biti nešto što ne prihvaćam u sebi? Koji dio sebe sam izgubio, a sada ga tražim u drugima? Ova pitanja vode do dubokog samorazumijevanja i rastvaraju iluzije koje nas sprečavaju da vidimo i volimo stvarnu osobu ispred sebe. Jungova teorija projekcije također objašnjava mnoge konflikte u partnerskim odnosima. Često se parovi svađaju ne zato što su nespojivi, već zato što projektiraju vlastite rane jedno na drugo. Na primjer, osoba koja je u djetinjstvu doživjela emocionalno zanemarivanje može partneru zauzeto sposobno doživjeti kao osobno odbacivanje i na to reagirati pretjerano emotivno. S druge strane, partner može doživjeti njezinu potrebu za pažnjom kao pritisak, jer u sebi nosi vlastitu ranjivost koju ne priznaje. U takvom odnosu obje strane ne vide jedno drugo, već vlastite nesvjesne obrazce. Samo svjesnim radom na sebi i međusobnim otvaranjem može doći do istinskog razumijevanja. Povlačenje projekcije ne znači nužno kraj romantične ljubavi, već transformaciju ljubavi iz fantazije u stvarnost. Ljubav prestaje biti emocionalna ovisnost i postaje izbor, svakodnevna odluka da volimo osobu takvu kakva jest, a ne kako bismo htjeli da bude.
To je ljubav koja ne bježi od nesavršenosti, već ih uključuje u svoju strukturu. Takva ljubav je zrela, duboka i stabilna, ali zahtjeva trud, svijest i unutarnji rad. U konačnici, Jung nas poziva da pogledamo unutar sebe, prije nego što tražimo srodnu dušu izvan sebe. Jer ono što tražimo u drugome često već postoji u nama, samo ga nismo dovoljno upoznali. Kada osvijestimo svoje projekcije, možemo ih povući natrag, integrirati izgubljene dijelove sebe i stvoriti prostor za autentičan susret. Tada ljubav prestaje biti iluzija i postaje stvarna snaga transformacije, ne samo odnosa, već i cijele osobnosti. U emocionalnoj i fizičkoj distanci često se skriva nešto daleko kompleksnije nego što se na prvi pogled čini. Površinski možemo distancu doživjeti kao prijetnju, kao prijelom u komunikaciji, znak udaljavanja, odbacivanja ili gubitka. No, s dublje psihološke perspektive, ona može biti jedno od najsnažnijih ogledala našeg unutarnjeg svijeta. Carl Gustav Jung, utemeljitelj analitičke psihologije, smatrao je da situacije koje nas najviše pogađaju nisu slučajne. One su odrazi nesvjesnih sadržaja u nama koji traže prepoznavanje, integraciju i transformaciju. U tom smislu, distanca, bilo ona fizička, vremenska ili emocionalna, ne mora nužno biti praznina između dvoje ljudi, već prostor ispunjen značenjem, simbolima i porukama o nama samima. Kada ne možemo podnijeti tišinu, kada nas muči odsitnost poruke, izostanak poziva, neodgovorena gesta ili jednostavno osjećaj da se drugi povlači, to stanje u nama često govori više o našoj vlastitoj unutarnjoj nesigurnosti, strahu od napuštanja, odbačenosti ili osjećaju manje vrijednosti, nego o stvarnim namjerama ili emocijama druge osobe. U tim trenucima naš stvara scenarije, tumači tišinu kao kaznu, odsitnost kao potvrdu da nismo vojeni, a hladnoću kao znak kraja. No zapravo, sve te interpretacije proizlaze iz naše projekcija, iz materijala koje nosimo iz vlastitih ranih iskustava, posebice oni koje nismo potpuno obradili ili integrirali. Jung je snažno naglašavao važnost samopromatranja i svijesti o vlastitim emocionalnim reakcijama. On je vjerovao da ne možemo uistinu razumjeti druge dok prvo ne upoznamo sebe. Udaljenost, iako neugodan osjećaj, može poslužiti upravo toj svrsi, kao katalizator samoproučavanja. Kada se osjećamo emocionalno nesigurno zbog nečije fizičke udaljenosti ili emocionalne zatvorenosti, pravo pitanje koje trebamo postaviti nije zašto me on ili ona ignorira, već zašto mi je tišina tako bolna, što me u meni tjera da osjećam paniku kad nisam u kontaktu, koji dio mene osjeća da nije dovoljno vrijedan da bi bio zapamćen, tražen ili željen. Ovakav introspektivni pristup otkriva duboke slojeve psihe. Mnogi od nas, svjesno ili nesvjesno, nose stare emocionalne rane, napuštenost u djetinjstvu, neodgovorene potrebe za nježnošću i priznanjem, osjećaj da nismo dovoljno važni. Kada se danas nalazimo u situaciji da netko ne odgovara na poruku ili da odnos prelazi u fazu tišine, ti stari osjećaji se automatski aktiviraju. Naša reakcija tada nije proporcionalna stvarnoj situaciji, već je pod utjecajem emocionalne prošlosti. U tom smislu, distanca nije neprijatelji, već poziv da se suočimo sa sobom. Jung bi rekao da je nesvjesno uvijek prisutno u svakodnevnom životu, ali se osobito jasno pokazuje u trenucima emocionalne krize ili nelagode. Kada nas nešto boli, kada osjećamo napetost, zbunjenost ili nemir, to su signali da nešto iznutra želi izaći na svjetlo svijesti. Ako na te signale odgovaramo isključivo projekcijama, krivnjom usmjerenom na druge, zahtjevima za pažnjom, očajničkom potrebom za blizinom, propuštamo priliku za dublje razumijevanje. No ako odlučimo zastati i promatrati vlastitu reakciju, možemo vidjeti da distanca ne govori samo o odnosu, već i o dinamici unutar nas samih. Na primjer, osoba koja ne može podnijeti tišinu u odnosu može imati duboku potrebu za potvrdom vlastite vrijednosti. Možda je u djetinjstvu bila vežena samo kad je bila dobra, poslušna ili uspješna i sada tuze reakcije koristi kao mjerilo vlastite vrijednosti. Kada druga osoba ne pokazuje interes ili se privremeno povuče, u toj tišini se ne događa samo izostanak kontakta, u toj tišini ta osoba osjeća egzistencijalni strah da je nevidljiva, nevažna, da je gubi tlo pod nogama. No taj osjećaj nije nužno odraz stvarne situacije, već vlastite unutarnje konstrukcije identiteta. U tom smislu, distanca je poput ja.
Ona ne proizvodi nove poruke, već pojačava one koje već postoje u našoj psihi. Kada uspijemo promatrati sebe u tišini, možemo početi razlikovati stvarno od iluzornog. Možemo primijetiti kako brzo stvaramo interpretacije bez stvarnih dokaza, kako reagiramo automatski, vođeni emocijama koje su starije od odnosa u kojem se trenutno nalazimo. U tom prostoru refleksije može se dogoditi nešto važno. Možemo početi prepoznavati vlastite mehanizme obrane, vlastite emocionalne potrebe i načine na koje pokušavamo izbjeći bol. A kada to postane svjesno, otvara se prostor za transformaciju. Jung je smatrao da je odnos od drugima jedno od najvažnijih mjesta duhovnog i psihološkog razvoja, ali samo ako pristupamo odnosu s voljnošću da gledamo i prema unutra, a ne samo prema van. Udaljenost, u tom smislu, nije prepreka intimnosti, već njezin test. Ako u tišini i odsitnosti možemo ostati povezani sa sobom, prepoznati i regulirati vlastite emocije, tada odnos više ne ovisi o stalnoj potvrdi, o prisutnosti druge osobe kao izvoru identiteta. Tada odnos prestaje biti ovisnost i postaje slobodan susret dvoje svjesnih bića. U tom smislu, distanca postaje prostor za psihološko sazrijevanje. Ona nas tjera da preispitamo što zapravo tražimo u drugome. Je li to samo utjeha, potvrda vlastite vrijednosti, bijeg od samoće, iluzija sigurnosti, ili je to stvarna želja za dijalogom dviju cjelovitih osoba koje su spremne biti prisutne i kad je lako i kad je teško? Kada si postavimo ta pitanja, počinjemo razvajati potrebu od ljubavi, projekciju od stvarnosti, prošlost od sadašnjosti. Vrijeme provedeno u emocionalnoj tišini može se tako pretvoriti u unutarnji rad. Umjesto da ga ispunimo strahovima, osudama i dramom, možemo ga posvetiti suočavanju sa sobom, čitanju, pisanju, razmišljanju, terapiji, umjetnosti, meditaciji. Sve su to alati koje Jung ne bi samo odobrio, već je potaknuo jer vode prema individuaciji procesu kroz koji osoba postaje cjelovita, svjesna i autentična. Taj proces nužno uključuje suočavanje s vlastitom sjenom, ali i s unutarnjim potencijalima koje često projiciramo na druge jer ih ne prepoznajemo u sebi. Kada jednom kroz tišinu dozemo do dubljeg razumijevanja sebe, tada možemo drugu osobu susresti bez zahtjeva, bez projekcija, bez panike. Više ne tražimo da nas drugi spase od naših unutarnjih praznina. Umjesto toga, odnos postaje prostor slobode i izbora. Biramo biti s nekime to želimo, a ne zato što to moramo ili bez toga ne možemo funkcionirati. I u toj slobodi odnos može postati dublji, istinitiji, otporniji. Dakle, emocionalna i fizička distanca nije nužno prijetnja odnosu, ona može biti dar. Dar koji nas suočava sa samima sobom, s vlastitim nesvjesnim, s našim očekivanjima i strahovima. Jung nas poziva da to gledalo ne razbijemo bijegom ili optužbom, već da od njega pogledamo ne s osudom, nego s iskrenim interesom. Jer ono što otkrijemo u toj tišini može biti ključno, ne samo za naš odnos od drugima, nego i za našu najdublju povezanost sa samima sobom. Najdublji jungovski proces i ujedno jedan od temeljnih stupova njegove psihologije jest proces individuacije, postajanje cjelovitom osobom. To nije samo psihološki razvoj ili osobni rast u običajnom smislu riječi, već duboki i često zahtjevni put prema unutarnjoj integraciji svih aspekata vlastite psihe. Jung je vjerovao da je svrha života čovjeka postati onime što uistinu jest, a da bi se to dogodilo, pojedinac mora proći kroz suočavanje sa sjenom, s arhetipovima, s nesvjesnim, sa svime što je potisnuto, zanijekano ili preveličano. Te kroz to suočavanje, kroz dijalog između svjesnog i nesvjesnog, nastaje cjelovita ličnost, ona koja ne traži nadopunu izvana, već živi iznutra. Ljudi koji su prošli ili koji svjesno prolaze proces individuacije ne traže u drugome osobu koja će dovršiti, spasiti, ispuniti ili popraviti. Ne očekuju da će u odnosu pronaći ono što im nedostaje, jer su već u sebi prošli kroz potragu za tim nedostajućim dijelovima. Uče prepoznavati vlastite projekcije, svoje nesvjesne potrebe, emocionalne obrasce koje prenose iz prošlosti. I ono najvažnije, umjesto da traže drugu polovicu, dolaze kao cjelina. A to mijenja sve. Kada dvije osobe pristupe odnosu ne iz unutarnje praznine, već iz unutarnje punoće, tada odnos ne postaje mjesto kompenzacije, već prostor susreta.
Umjesto da se međusobno konzumiraju ili nesvjesno koriste kako bi prekrili vlastite rane, takvi partneri su svjesni da njihova ljubav ne smije biti posjedovanje, ni bijeg, ni potreba, već izbor. A samo ljubav koja je izbor, a ne uvjet, ima snagu trajanja i istinske bliskosti. Parovi koji se temelje na dvije individuacije stvaraju odnose slobode, a ne iz nužde. Svaka osoba unosi u odnos svoju autonomiju, svoj identitet, svoje unutarnje bogatstvo i ne očekuje da će se u paru rastopiti, nestati ili izgubiti. Naprotiv, zrelost takvog odnosa počiva upravo na tome da se različitosti poštuju, a ne brišu. Da razlike ne izazivaju strah, već znatiželju. Da distanca, bilo ona fizička ili emocionalna, ne izaziva paniku, već razumijevanje. U klasičnoj, nezreloj dinamici odnosa često se događa fuzija, spajanje u kojem jedan ili oba partnera gube kontakt sa sobom. To su odnosi u kojima jedan živi kroz drugoga, gdje bez drugoga nema identiteta, gdje tišina postaje nepodnošljiva jer aktivira osjećaj praznine. U takvim odnosima distanca djeluje kao prijetnja, kao pucanje veze, jer nije izgrađena unutarnja stabilnost koja bi omogućila autonomiju bez gubitka povezanosti. No u odnosu koji je sazdan na individuaciji, distanca ne razvaja, ona učvršćuje. Zašto? Zato što svaka osoba u takvom paru ima svoj temelj u sebi. Kada dođe do razvojenosti, bilo zbog okolnosti, posla, životnih taza ili unutarnjih potreba, takve osobe ne doživljavaju udaljenost kao prekid, već kao prostor. Prostor za disanje, za refleksiju, za ponovno usmjeravanje prema sebi. A upravo ta sposobnost da se odnos ne koristi kao stalna distrakcija od sebe, već kao sigurna baza za samorazvoj, ono je što omogućava dublju bliskost. Jung bi rekao da prava povezanost nastaje između dvoje bića koja su svjesna svojih sjena, svojih kompleksa, svojih nesavršenosti, ali koji ne projiciraju jedno na drugo, već i drže u svjesnosti. To ne znači da nema konflikata. Naprotiv, takvi odnosi su često emocionalno snažni, ali nedestruktivni. Konflikti se ne izbjegavaju, već se koriste kao put do dubljeg razumijevanja. Nema potrebe da se partner popravi, jer partner nije ogledalo naših potreba, već drugo, slobodno biće. U psihološkom smislu, individuacija podrazumijeva usklađivanje unutarnjih suprotnosti, svjesnog i nesvjesnog, razuma i osjećaja, muškog i ženskog aspekta, animosa i enamej, instinkta i duha. Kada osoba prolazi kroz taj proces, postaje sve više svjesna vlastitih unutarnjih dinamika. Prepoznaje kada reagira iz povrede, a kada iz jasnoće. Zna razlikovati unutarnji glas intuicije od vanjskih uvjetovanosti. I što je najvažnije, ne traži druge da budu terapija, već sama preuzima odgovornost za vlastitu psihološku ravnotežu. U ljubavnom odnosu, osoba koja je prošla proces individuacije ne boji se bliskosti, ali nije potrebna kao sredstvo samopovrede. Voli bez vezivanja. Povezuje se bez gubitka sebe. Daje, ali ne iz osjećaja krivnje ni straha da će biti ostavljena, već za autentične želje za dijeljenjem. U takvom prostoru, ljubav nije igra moći, već zajednički ples slobodnih ljudi koji se ne posjeduju, nego se iznova biraju. Udaljenost u takvom odnosu nije smetnja. To može biti vrijeme za dublje promišljanje, za rast, za jačanje povjerenja. Umjesto da se koriste za testiranje vjernosti ili stalno dokazivanje privrženosti, distanca postaje dio odnosa koji ne razbija, već oplemenjuje. Partneri se ne guše, već ostavljaju jedan drugome prostor da budu ono što jesu, čak i kad su privremeno razdvojeni. Jung je smatrao da nema stvarnog duhovnog ili emocionalnog sazrijevanja bez usamljenosti, bez tihog i često bolnog suočavanja sa sobom, s vlastitim strahovima, čežnjama i iluzijama. Te kroz to razdoblje samoproučavanja, tišine i unutarnjeg dijaloga, osoba počinje stvarno razlikovati sebe od svojih maski. Kada jednom uze u odnos nakon tog procesa, taj odnos više nije bijeg, već povratak. Povratak drugome, ali i povratak sebi. Ovakav odnos nije idealan u smislu da je bez izazova, ali je istinit. U njemu nema potrebe za igrom, za manipulacijom, za dokazivanjem. Dvoje ljudi mogu sjediti zajedno u tišini i osjećati povezanost dublju od riječi. Mogu se razdvojiti i ne osjećati tjeskobu, jer znaju da veza ne ovisi o stalnom kontaktu, već o unutarnjoj vezi koju su izgradili. To je veza temeljena na istinskom poštovanju,
na slobodi izbora i na snazi ranjivosti. U konačnici, individuacija nije proces koji završava. To je put koji traje cijeli život. Ali kako osoba sve više integrira dijelove sebe, kako sve manje kraži izvana ono što nedostaje iznutra, tako i odnosi postaju sve autentičniji. Ljubav se ne doživljava kao potreba, već kao dar. I tada, kada se dvoje takvih ljudi sretnu, ne iz potrebe, već iz izbora, njihov odnos može postati ne samo emocionalna povezanost, već i duhovno partnerstvo. Partnerstvo koje ne izbjegava udaljenost, već je koristi kao priliku da se ponovno vrati sebi i potom još dublje drugome. Prisutnost ne mora nužno značiti fizičku blizinu, a bliskost nije uvijek vezana za dodir, pogled, riječi ili konkretne geste. U najdubljoj ljudskoj povezanosti, osobito onoj koja proizlazi iz duhovne i psihološke zrelosti, prisutnost može postojati i bez fizičkog kontakta, bez svakodnevne komunikacije, pa čak i bez trenutne mogućnosti da se susretnemo. Jungovska psihologija duboko prepoznaje i poštuje unutarnji svijet kao stvarnu dimenziju postojanja, svijet simbola, arhetipova, nesvjesnih veza i duhovne povezanosti između pojedinaca. U tom svijetu, tišina i kontemplacija nisu praznina, već mostovi. Oni predstavljaju vrata prema nečemu dubljem i stvarnijem od fizičkog kontakta, prema unutarnjoj stvarnosti, gdje se odnosi ne temelje na površinskim interakcijama, već na dubokoj psihičkoj rezonanciji. U svakodnevnom životu često miješamo prisutnost s dostupnošću. Očekujemo da osoba s kojom smo povezani bude stalno tu, da odgovara na poruke, da fizički prisustvuje našem svijetu, da potvrđuje svoju prisutnost kroz vanjske znakove. Međutim, takva očekivanja često proizlaze iz naše nesigurnosti i unutarnjih potreba za potvrdom. Jung bi rekao da je to znak da još uvijek projeciramo vlastite nesvjesne sadržaje na drugu osobu. Tražimo od nje da popuni praznine koje nismo sami uspjeli osvijestiti i integrirati. Kada odnos dosegne duhovnu razinu koja nadilazi psihološku ovisnost, emocionalnu potrebu i socijalnu uvjetovanost, tada se veza ne temelji na konstantnom kontaktu, već na unutarnjoj prisutnosti. To znači da možemo osjećati duboku povezanost s nekim čak i kada nismo s tom osobom u istom prostoru, kada nismo u svakodnevnoj komunikaciji ili kada su nas vanjske okolnosti, poput geografske udaljenosti, razvojile. Ta veza tada ne ovisi o količini vremena provedenog zajedno, već o dubini svijesti koju dijelimo. U takvim odnosima tišina ne postaje prijetna, već prostor. To je prostor u kojem svaka osoba može kontemplirati, reflektirati, susresti sebe. Tišina nije znak nestanka ljubavi ili povlačenja, već povjerovanje u drugoga i u samu vezu, povjerovanje da ona ne ovisi o stalnoj potvrdi, već o unutarnjem osjećaju pripadnosti. Jung je vjerovao da prava povezanost među ljudima postoji na nesvjesnoj razini kroz arhetipske obrazce, snove, simboliku, kolektivno nesvjesno koje svi dijelimo. Kada se dvoje ljudi poveže na toj razini, udaljenost ih ne odvaja, već im omogućuje da svaki od njih dublje uroni u vlastiti svijet, a time i u svijet drugoga. Kontemplacija, kao praksa usmjerene tišine i promišljanja, nije bijeg od odnosa, već povratak njemu ne na razini riječi i ponašanja, već na razini bića. Kada sjedimo u tišini i mislimo na osobu koju volimo, a ta misao nije ispunjena žudnjom ili strahom, već dubokim mirom i prihvaćanjem, tada stupamo u kontakt s nevidljivom, ali vrlo stvarnom dimenzijom odnosa. U tom prostoru tišina govori, udaljenost gradi, a odsitnost postaje prisutnost. To nije ideja, to je iskustvo, ono koje ne zahtijeva objašnjenje, već otvorenost. Na toj razini, prisutnost nije pitanje fizičke blizine, već stanja svijesti. Dvoje ljudi može biti u istoj prostoriji, a da bude potpuno odsutno jedno od drugoga i izgubljeni u svojim mislima, u projekcijama, u obrambenim mehanizmima. I obratno, dvoje ljudi može biti tisućama kilometara udaljeno, a da jedno drugo nose u sebi s nježnošću, toplinom i jasnoćom koju nije moguće kvantificirati. Ta unutarnja prisutnost nije sentimentalna ni emocionalno ovisna. Ona je tihi savez, neizgovoreni dogovor između dviju svijesti koje znaju tko su i koje se ne traže da bi se upotpunile, već da bi svjedočile jedno drugome. U svijetu koji je prepun buke, podražaja, očekivanja i instant komunikacije, ovakav oblik povezanosti djeluje gotovo nestvarno. No upravo zato što je tih i nenametljiv, on ima snagu trajanja.
Jung bi rekao da su najdublje istine one koje ne vičemo, već šapćemo ili uopće ne izgovaramo. Tako je s prisutnošću. Ona ne mora biti glasna, ne mora se dokazivati, ne mora biti stalno vidljiva. Ona jednostavno postoji kao sjena iza riječi, kao osjećaj ispod disanja, kao toplina koja se osjeti čak i kad nema fizičkog dodira. Kada je odnos ukorijenjen u duhovnoj dimenziji, tada se i sama dinamika veze mijenja. Udaljenost ne izaziva sumnju, već jača povjerenje. Tišina ne stvara paniku, već poziva na promišljanje. Trenuci odsitnosti ne doživljavaju se kao gubitak, već kao vrijeme za ponovno povezivanje sa sobom, kako bi se kasnije s većom svjesnošću ponovno povezali s drugim. U takvim odnosima ne postoji potreba za stalnim nadzorom, za dokazivanjem, za kontrolom. Umjesto toga, postoji sloboda, ona istinska sloboda koja omogućava ljubavi da se dogodi iznutra, a ne straha ili potrebe. Ova vrsta prisutnosti zahtijeva određeni stupanj duhovne zrelosti. Potrebna je sposobnost da ostanemo sa sobom, da se suočimo s vlastitim unutarnjim sadržajima, da razvijemo kapacitet za samoću koja ne boli, već oplemenjuje. Jung je često govorio da bez unutarnje tišine nema stvarnog susreta s nesvjesnim. A nesvjesno je upravo ono mjesto iz koje se rađaju naše najdublje povezanosti, ne samo s drugima, već i sa sobom, sa smislom, s onim što nas nadilazi. U tom kontekstu, odnos postaje gotovo duhovna praksa. Ne više kao sredstvo za bijeg od sebe, nego kao poziv na povratak sebi i na dijeljenje tog prostora sa drugom osobom. Udaljenost onda ne razdvaja, već omogućuje da se odnos produbi jer omogućava svakom partneru da ponire u sebe, da sazrijeva u tišini, da izgradi čvrstoću koja se više ne poslane na vanjsko. Kada se ponovno sretnu, dvoje takvih ljudi ne dolaze kao oni koji su se izgubili jedno bez drugoga, već kao oni koji su se obogatili i vraćaju se kako bi podijelili ono što su otkrili. Ovakav odnos ne mora biti čest, ali je moguć. Potrebna je hrabrost da napustimo infantilne obrazce o ljubavi kao konstantnoj prisutnosti, kao zadovoljenju potreba, kao neprekidnoj potvrdi. Potrebna je spremnost da tišina ne bude neprijatelj, već učitelj. Potrebno je povjerenje ne samo u drugu osobu, već u život, u to da je prisutnost nešto što može postojati i kada nema riječi, i kada nema pogleda, i kada nas dijele granice, dani ili šutnje. U konačnici, prisutnost nije mjesto, ni vrijeme, ni forma. Prisutnost je kvaliteta svijesti. A kada se dvije svijesti usklade, kad rezoniraju iznutra, tada se događa ona nevidljiva povezanost koju nije moguće izreći, ali koja se osjeti u svakom trenutku. Tada znamo da odnos ne ovisi o kilometarskoj udaljenosti, ni o tome koliko poruka je razmijenjeno u danu, već o dubini na kojoj smo povezani dušom, mislima, tišinom i neizrečenim razumijevanjem. I zato, u toj razini ljubavi, udaljenost ne odvaja. Ona postaje prostor za sazrijevanje, za širenje unutarnje prisutnosti. A kada se ponovno spojimo, više nismo isti, dolazimo bogatiji, dublji, tiši i još prisutniji nego prije. Postavljanje granica nije znak odbacivanja, nego dubok izraz samopoštovanja, svijesti o vlastitim potrebama, vrijednostima i integritetu. U kontekstu jungovske psihologije, granice nisu prepreke ljubavi, nego njezini nevidljivi temelji. One odrezuju prostor u kojem se pojedinac može razvijati bez straha od emocionalne invazije, manipulacije ili gubitka identiteta. Jung je vrlo jasno prepoznavao važnost individualnosti u odnosima. Po njemu, svaka autentična veza počiva na susretu dvaju jasno definiranih bića, a ne na fuziji, ovisnosti ili emocionalnom stapanju koje briše granice između osoba. U kolektivnoj svijesti često postoji pogrešno uvjerenje da postaviti granicu znači odbiti drugoga, udaljiti se, izazvati konflikt ili pokazati hladnoću. No, istina je upravo suprotna. Granice su izraz zrelosti. One su oblik komunikacije u kojoj osoba iskreno i jasno pokazuje što jest, što nije, što može dati, a što ne želi žrtvovati. Granica ne govori, ne volim te ili ne želim biti blizu, već znam tko sam i poštujem sebe dovoljno da se ne izgubim u odnosu. U jungovskoj teoriji pojam sjena igra ključnu ulogu kada govorimo o granicama. Mnoge osobe koje ne postavljaju granice ili postavljaju s agresijom zapravo djeluju iz nesvjesnih sadržaja, iz vlastite sjene koju nisu integrirale.
Neosviješteni strahovi, potreba za prihvaćanjem, nisko samopoštovanje ili potisnuta ljutnja često izbijaju na površinu upravo u trenutku kada bi granice trebale biti postavljene. Osoba tada, umjesto da mirno i jasno izrazi svoje potrebe, ulazi u ulogu žrtve, pasivno-agresivne komunikacije, manipulacije ili eksplozije bijesa. S druge strane, osoba koja je svjesno prošla proces suočavanja sa svojom sjenom, koja zna tko je, koja poznaje svoje nesvjesne mehanizme i ne projicira je na druge, može granice postavljati s ljubavlju i jasnoćom. Jung je smatrao da bez granica nema stvarne individuacije. Granice nisu zidovi koji nas razdvajaju, nego mostovi koji omogućuju kontakt bez gubitka sebe. U odnosima gdje nema granica, osoba se lako izgubi u očekivanjima, projekcijama, zahtjevima, tužim emocijama. Bez granica ne znamo gdje završava drugi, a gdje počinjemo mi. U takvom kaosu ne može postojati autentična ljubav, jer ljubav zahtjeva svijest o sebi, a ne stapanje sa drugim. Autentičnost, kao ključna vrijednost u jungovskoj misli, proizlazi upravo iz toga da živimo u skladu sa sobom. A da bismo to mogli, moramo znati gdje nam počinju i završavaju granice emocionalne, mentalne, fizičke, energetske. Osoba koja zna reći nekada nešto nije u skladu s njom, nije hladna, nego odgovorna. Ona ne gasi vlastitu intuiciju da bi udovoljila drugima, ne potiskuje istinu da bi izbila konflikt, ne glumi dostupnost ako osjeća da treba prostor za sebe. Takva osoba živi u skladu s unutarnjim kompasom, a to stvara dubok osjećaj unutarnje koherentnosti. Granice, postavljene na zdrav način, stvaraju magnetsko polje. To nije barijera, već energija jasnoće i dosljednosti. Ljudi osjete kada su u prisutnosti nekoga tko je u miru sa sobom. Osjete da ih ta osoba ne treba i upravo zato osjećaju privlačnost. Jung je više puta isticao da se privlačnost ne temelji na potrebi, već na nesvjesnom prepoznavanju psihološke cjelovitosti. Osoba koja je prošla proces individuacije, koja je u kontaktu sa sobom, postaje magnet upravo zato što ne traži izvana ono što nije pronašla iznutra. Njezina energija samodostatnosti, slobode i jasnoće budi znatiželju, poštovanje, a često i divljenje. U takvim odnosima dinamika je potpuno drugačija nego u vezama koje se temelje na ovisnosti. Kada oboje imaju zdrave granice, tada se ljubav ne nudi kao kompenzacija za unutarnji manjak, već kao slobodna razmjena između dvoje ljudi koji ne žele jedno drugo posjedovati, mijenjati ili oblikovati po svojoj mjeri. Oni se susreću u istini, znajući da nijedan odnos ne može zamijeniti odnos sa sobom. Granice omogućuju i dublju emocionalnu sigurnost. Paradoksalno, kada znamo da nas druga osoba neće progutati, manipulirati ili pokušati oblikovati prema svojim očekivanjima, tada se možemo opustiti. Ne bojimo se bliskosti jer znamo da postoji međusobno poštovanje prostora. Bliskost tada ne znači gubitak autonomije, nego zajedničko bivanje u prostoru gdje svatko ostaje svoj. To je osobito važno u romantičnim odnosima, gdje su emocionalni intenziteti često snažni i mogu lako preći u simbiozu. Zdrave granice su tu kao unutarnji sustav orijentacije koji nas vodi kroz kompleksne dinamike emocija i očekivanja. Granice također štite našu energiju. U vremenu u kojem su ljudi stalno dostupni, stalno povezani, stalno u interakciji, sposobnost da se odvojimo, da se regeneriramo, da zaštitimo vlastiti unutarnji prostor postaje čin hrabrosti. Jung bi rekao da je kontakt s nesvjesnim moguć samo u tišini, u samoći, u unutarnjoj sabranosti. Ako nemamo granice, ako stalno ugađamo drugima, ako ne znamo reći dosta, tada gubimo vezu s vlastitom dušom. I tada nijedan odnos neće biti dovoljan, jer u njegovoj pozadini stoji trajni osjećaj unutarnjeg osustva. Osoba koja postavlja granice ne gubi ljude koji su joj zaista bliski, gube samo one koji su bili tu iz pogrešnih razloga, zbog kontrole, koristi, projekcija, nezrelosti. Istinska povezanost ne traži da se odreknemo sebe, već da budemo ono što jesmo i da to isto dopustimo drugome. Kada se ljudi susretnu iz takvog prostora, tada se događa dublja vrsta intimnosti, ona koja nije utemeljena na potrebi, već na slobodnoj volji. Jung je često upozoravao na opasnost od inflacije ikije, kada osoba vjeruje da je njezino postojanje smisleno samo u odnosu na druge. Postavljanje granica je jedan od načina da se ta inflacija spriječi. To je čin povratka sebi. To je poruka.
Neću se izgubiti u tuđim projekcijama. Neću žrtvovati svoju istinu radi tuze kondora. Neću umanjiti sebe da bi bio kosa ali prihvaćen kosa. A upravo taj stav, iako naizgled odbijajući, zapravo najdublje privlači. Jer govori, znam tko sam. I ako me vidiš, vidjet ćeš nešto stvarno. Granice nisu hladne. One su tople u svojoj jasnoći. One nisu nepristupačne, naprotiv, stvaraju osjećaj sigurnosti. Ljudi ne žele nesvjesno ono što je dostupno bez kriterija. Oni se osjećaju privučeni onim što je autentično, dosljedno, istinito, pa čak i ako to uključuje suočavanje s granicama koje im se ne sviđaju. U tome leži paradoks. Ono što nas najviše uznemiri kod osobe koja zna reći ne, često je upravo ono što u dubini poštujemo. Carl Gustav Jung, utemeljitelj analitičke psihologije, razvio je niz temeljnih koncepata koji su omogućili dublje razumijevanje ljudske psihe i međuljudskih odnosa. Među njima posebno mjesto zauzimaju pojmovi ename i animosa, ženski aspekt psihe muškarca i muški aspekt psihe žene. Jung je smatrao da svi ljudi, bez obzira na biološki spol, u svojoj nesvjesnoj psihi nose unutarnju sliku suprotnog spola. Za muškarca to je enima otjelovljenje njegove nesvjesne ženstvenosti, emocionalnosti, duše. Za ženu to je enama simbol njezine nesvjesne muževnosti, logike, snage i unutarnje volje. Ove unutarnje figure ne samo da oblikuju našu percepciju drugog spola, već i snažno utječu na našu emocionalnu privlačnost, zaljubljenost i dinamiku odnosa. Jung je vjerovao da, sve dok enima i enamas nisu integrirani u svijest, oni djeluju kao projektivne sile, to jest, nesvjesno ih prenosimo na ljude koje susrećemo. Kada žena nije integrirala svoj enamas, ona će ga tražiti u muškarcu, bilo svjesno, bilo nesvjesno. Neće prepoznati da je ono što je u partneru privlači zapravo unutarnji aspekt nje same. Isto vrijedi za muškarca, ako nije integrirao svoju animo, doživljava će snažnu privlačnost prema ženama koje ga podsjećaju na njegov idealizirani unutarnji ženski princip. Takve projekcije su često vrlo snažne i djeluju gotovo hipnotički. Osoba u koju smo se zaljubili čini se kao da posjeduje magične kvalitete, kao da donosi nešto što nama nedostaje. U stvarnosti, ta osoba može imati vrlo malo zajedničkog s onime što mi u njoj vidimo. No mi ne vidimo nju, vidimo njezinu sliku, našu projekciju. To je osobito očito u ranoj fazi zaljubljenosti, kada partnera idealiziramo, kada osjećamo da nas dopunjuje, spašava, pokreće na dubljoj razini. Jung bi rekao da tada nismo u vezi s drugom osobom, već sa slikom koju na nju projiciramo. Ta slika dolazi iz dubine naše psihe i u sebi nosi značajke ename ili animosa. Enamas, u ženskoj psihi, može se pojaviti kao unutarnji glas koji govori kako treba razmišljati, odlučivati, djelovati. Ako nije osviješten, može se manifestirati kao unutarnji kritičar, pretjerani racionalizam, rigidna moralnost ili potreba da dominira. Kada se projektira na muškarca, žena može osjetiti intenzivnu privlačnost prema muškarcu koji djeluje odlučno, autoritativno, intelektualno snažno, jer u njemu vidi svoj nesvjesni muški aspekt. No istodobno, ako nije svjesna da je to njezin enamas, može mu nesvjesno predati moć, očekujući da je vodi, štiti, odlučuje umjesto nje. To može dovesti do gubitka njezine osobne moći, jer ona ne prepoznaje da je ono što traži u njemu zapravo potencijal koji mora integrirati i u sebi. S druge strane, enima u muškoj psihi predstavlja emocionalnu dubinu, kreativnost, intuiciju, povezanost s tijelom i prirodom. Kada nije integrirana, može se manifestirati kroz preplavljuće emocije, nestabilne romantične odnose, idealizaciju žena ili potragu za božanskom ženom koja će donijeti smisao njegovom životu. Takav muškarac može postati ovisan o prisutnosti žene koja u njemu budi njegovu animo, ali će istovremeno biti zbunjen njezinim stvarnim osobinama jer se ne poklapaju s njegovom unutarnjom slikom. Konflikt između stvarne žene i unutarnjeg ideala često dovodi do razočaranja, bijega, emotivne povučenosti ili emocionalne eksplozije. Jung je smatrao da je nužno integrirati animo i enamas kako bi osoba postala psihološki cjelovita. To znači prestati tražiti nesvjesne dijelove sebe u drugima i početi ih razvijati unutar vlastite psihe. Žena treba razviti svoj osjećaj unutarnje snage, jasnoće mišljenja, sposobnosti odlučivanja,
bez da ovisi o muškarcu da to osigura. Muškarac, s druge strane, treba razviti dublju emocionalnu svijest, sposobnost introspekcije i empatije, bez da to projicira isključivo na ženu kao nositeljicu duše. U kontekstu privlačnosti, projekcija ename i animosa često djeluje poput magneta. Osoba koju sretnemo nesvjesno odgovara našoj unutarnjoj slici, pa nas privuče s nevjerojatnom snagom. Ne možemo je izbaciti iz glave. Sve u nama reagira. Čini se da se događa nešto sudbonosno. No u stvarnosti, to je često znak da su se aktivirali duboki nesvjesni sadržaji. Nismo privučeni samo osobom, nego onime što ta osoba simbolizira, našu neintegriranu dušu ili unutarnju volju, našu potrebu za emocionalnim ispunjenjem ili za snagom koju još nismo prepoznali u sebi. Upravo u tom kontekstu udaljenost igra ključnu ulogu. Kada se nalazimo u emocionalnoj ili fizičkoj distanci od osobe koja nas snažno privlači, otvara se prostor za refleksiju. U tom prostoru, ako smo dovoljno svjesni i hrabri da gledamo prema unutra, možemo se postaviti pitanje: jesam li zaljubljen, u stvarnu osobu ili u sliku koju sam na nju projicirao kosovotjecala? Takvo pitanje nije jednostavno, jer zahtijeva da skinemo iluzije i suočimo se s vlastitim nesvjesnim mehanizmima. Udaljenost omogućuje da razlučimo što nas uistinu privlači. Možda nije riječ o toj konkretnoj osobi, nego o njezinoj tišini, miru, snazi, ranjivosti, kvalitetama koje sami želimo razviti. Možda nas ne privlači njezina fizička prisutnost, već energija koju na nju projiciramo, energija koja potječe iz našeg unutarnjeg svijeta. U tom smislu, distanca nije gubitak, već prilika. Prilika da integriramo ono što projiciramo, da prepoznamo i prigrlimo vlastiti enamas ili animu. Samo spoznaja u ovom procesu nije brza ni lagana. Ona traži suočavanje s iluzijama, razočaranjima i često bolnim povlačenjem projekcija. No upravo je u tom povlačenju sadržana mogućnost transformacije. Kada povučemo projekciju, počinjemo vidjeti drugu osobu onakvom kakva doista jest, sa svim njezinim vrlinama i manama, svjetlom i sjenom. I tek tada, kad se slika razbije, otvara se prostor za stvarnu ljubav koja nije utemeljena na nesvjesnom idealu, već na svijesti, prihvaćanju i slobodi. Jung je vjerovao da je cilj svake duše postati cjelovita, da se muško i žensko u nama susretnu i sjedine. Ta unutarnja sinteza omogućuje nam da ne tražimo spas u drugome, već da u susret drugome dolazimo iz obija, a ne iz praznine. Kada muškarac više ne traži svoju animu isključivo u ženama, već i živi kroz svoju kreativnost, osjećajnost i duhovnost, tada može voljeti ženu bez potrebe da ga dovrši. Kada žena više ne traži svog animosa isključivo u muškarcu, već ga utjelovuje kroz jasnoću, snagu i samopouzdanje, tada može voljeti muškarca bez da mu podredi svoju unutarnju slobodu. Udaljenost, tišina i kontemplacija su ključevi koji otvaraju vrata prema tom unutarnjem uvidu. One omogućuju da prestanemo reagirati automatski, da usporimo, da čujemo sebe. U tom prostoru možemo početi razlikovati stvarnu osobu od unutarnjih simbola. I kada to razlikovanje postane jasno, tada prestajemo projicirati i počinjemo doista susretati i sebe i drugoga. Taj susret, očišćen od iluzije, može biti manje dramatičan, ali je beskrajno dublji, istiniti i isciljujući. Jer tada ne volimo više samo svoju projekciju. Volimo čovjeka ispred sebe i istovremeno vlastiti unutarnji svijet, sada integriran, osviješten i cjelovit. Autentičnost zrači na način koji se ne može lažirati, odglumiti ili proizvesti voljom. To nije prividna sigurnost, niti strategija za voditelja, niti naučena društvena vještina. Autentičnost je duboko ukorijenjena u biću koje je prošlo kroz proces samospoznaje, suočilo se sa svojim sjenama, prihvatilo vlastite proturječnosti i prestalo živjeti prema tuđim očekivanjima. Carl Gustav Jung, jedan od najdubljih mislilaca 20. stoljeća, bio je uvjeren da čovjek može istinski zračiti samo onda kada djeluje iz vlastite unutarnje jezgre, iz arhetipskog središta psihe koje je nazivao sele, a ne iz površinskih slojeva igije. Kada osoba živi iz selfa, tada više ne traži stalnu potvrdu izvana. Ne prilagođava se kako bi bila prihvaćena. Ne pokušava zadobiti ljubav ili pažnju, jer zna da ljubav koja se mora zaslužiti prestaje biti ljubav. Ona ne pokušava impresionirati druge jer više ne mora dokazivati svoju vrijednost.
Takva osoba, čak i kada ne govori mnogo, zrači prisutnošću koja djeluje magnetično. To nije glasna privlačnost, nije nametljiva karizma, to je tiha sila autentičnosti koja se osjeća na razini intuicije. Ljudi jednostavno znaju kada netko ne glumi. Osjećaju da je prisutan, da ne skriva tko jest, da mu nije važno sviđati se svima. I upravo u toj unutarnjoj dosljednosti, u toj tišini bez napora, nastaje prirodna privlačnost. Jung bi rekao da takva osoba nije više vođena onim dijelom psihe koji želi kontrolirati, posjedovati, dokazivati, nadmetati se. Ego traži sigurnost u vanjskom, u prihvaćanju, statusu, ljepoti, pohvalama, rezultatima. Ego ne podnosi odbacivanje, neuspjeh i nesigurnost. Zato se trudi biti ono što misli da drugi žele vidjeti. Ali upravo to udajava čovjeka od njegove suštine. Kada osoba djeluje iz igije, njezina privlačnost je napeta, uvjetovana i kreka. Osjeća se da iza šarma stoji potreba da bude prihvaćena, voljena, povrijeđena. I upravo ta potreba, koliko god bila prikrivena, stvara emocionalnu napetost, nerijetko i nelagodu. S druge strane, kada osoba živi iz selfa, tada postoji unutarnji mir. Tada nije potrebno ničime manipulirati, ništa skrivati, ništa dodavati. Postoji duboko povjerenje u život, u vlastiti put, u unutarnju vrijednost koja ne ovisi o tome ko nas vidi, ko nas želi, tko nam pruža pažnju. Privlačnost takve osobe dolazi iz njezine ukorijenjenosti, iz toga što ne traži da je netko spasi, ne moli za ljubav, ne pokušava ući pod kožu. I upravo zato budi zanimanje, znatiželju, povjerenje. Ljudi osjećaju slobodu u njezinoj prisutnosti jer ih ne pokušava kontrolirati. Osjećaju se viđenima jer nije zaokupljena sobom. I žele biti blizu jer osjećaju da nisu potrebni, ali su slobodno odabrani. U ljubavnim odnosima ova autentičnost ima osobitu težinu. U vremenu u kojem su mnogi odnosi oblikovani potrebom, strahom od samoće, strategijama emocionalnog zavoditenja i površinskim povezivanjem, osoba koja ostaje dosljedna sebi djeluje kao rijetka pojava. Ne igra igre, ne skriva osjećaje, ali ni ne prepušta svoju sudbinu tuđim rukama. Ne trči za onim tko odlazi, jer vjeruje da ono što je stvarno nikada ne traži prisilu. I kada se distanca pojavi, fizička ili emocionalna, ona ne doživljava tu udaljenost kao prijetnju. Ne koristi je kao sredstvo manipulacije ili ispitivanja snage odnosa. Naprotiv, distanca postaje prostor u kojem ostaje vjerna sebi. To ne znači da on nije stalo, niti da je emocionalno indiferentna. To znači da je dovoljno svjesna da zna kako odnosi ne rastu iz potrebe, već iz slobode. Ako se netko udalji, ne bježi u kontrolu, ne šalje poruke iz očaja, ne pravi planove kako da ponovno bude poželjena. Umjesto toga, povlači se prema unutra ne kao bijeg, već kao povratak vlastitoj jezgri. U tišini tog prostora može promatrati vlastite reakcije, osjećaje, unutarnje pokrete. Može osluškivati sebe, ne da bi stvorila strategiju, nego da bi ostala u kontaktu s vlastitom istinom. Jung je isticao važnost unutarnjeg dijaloga, sposobnosti da promatramo vlastite misli i osjećaje bez potrebe da ih odmah opravdavamo ili projiciramo. U kontekstu autentičnosti, to znači znati prepoznati kada djelujemo iz straha, a kada iz ljubavi. Kada nešto činimo da bismo osvojili drugoga, a kada to činimo jer odražava našu bit. Takva svijest omogućuje da u odnosima ostanemo slobodni, ne emocionalno udaljeni, već slobodni u smislu da ne predajemo svoje dostojanstvo zbog privremenog osjećaja bliskosti. Ljudi se najdublje povezuju kada osjete da ih netko ne treba, ali da ih svejedno bira. Taj izbor koji nije motiviran strahom, nego slobodom, stvara polje povjerenja. U tom prostoru nema igre, nema emocionalnog nametanja, nema prešućenih očekivanja. Tada komunikacija postaje iskrena, prisutnost postaje puna, a veza se razvija organski, bez prisile. I što je najvažnije, tada i distanca ne razdvaja. Ona postaje prostor u kojem se autentičnost daje potvrđuje. Udaljenost tada više nije manipulativni alat, nije pasivna agresija, nije test. Ona je prilika da vidimo koliko smo usklađeni sami sa sobom i koliko doista vjerujemo da ono što je stvarno ostaje. Ako netko u tom prostoru odluči otići, to nije tragedija, već jasnoća. Ako ostane, tada znamo da ostaje ne zbog toga što smo se trudili biti netko,
već zato što smo bili svoji. I upravo u tome leži najveća moć autentičnosti. Ona ne osvaja, ona privlači. Ne traži, ali se otvara. Ne zatijeva, ali dopušta. Ne pokušava pridobiti, ali duboko povezuje. Autentičnost, kao kvaliteta osobe, nije nešto što se stječe jednom zauvijek. To je stanje svijesti koje se njeguje svakodnevnim povratkom sebi kroz iskrenost, introspektivnost, tišinu i dosljednost. Jung bi rekao da sele nije nešto što postižemo intelektualno, nego nešto što postajemo kroz proces individuacije, kroz suočavanje sa sjenama, napuštane maski, integraciju potisnutih dijelova psihe. Kada to radimo, onda se u našoj prisutnosti događa nešto što se ne može objasniti riječima. Tada više nismo samo osoba, tada postajemo polje, prostor u kojem drugi osjećaju da i sami mogu biti ono što jesu. Takva prisutnost je isciljujuća. I takva autentičnost zrači bez truda. Jer kad osoba živi iz svog centra, iz svoje istine, iz tihe unutarnje snage, ona ne mora ništa dodavati. Dovoljno je što jest. A to je, u svijetu punom pretvarana, najprivlačnija stvar od svih. Odsitnost ima moć izazvati duboke emocije, pobuditi uspavane dijelove psihe i izvući na površinu ono što često ostaje skriveno u svakodnevnoj blizini. Ona stvara čežnju, no ta čežnja ne nastaje automatski niti u svakoj situaciji. Nije svaka odsitnost jednaka. Jung bi rekao da čežnja ima duboko psihološko i simboličko značenje. Ona ne nastaje iz praznog prostora, već je prisutnosti nečega što je stvarno postojalo. Čežnja se ne rađa iz površnog odnosa, iz projekcije bez temelja ili iz emocionalne manipulacije. Ona nastaje kada između dvoje ljudi postoji autentična emocionalna veza, makar i krhka, ali stvarna, nešto što se dogodilo i ostavilo trag u psihi. Carl Gustav Jung je često naglašavao važnost odnosa kao mjesta unutarnje preobrazbe. On nije odnos promatrao samo kao emocionalnu razmjenu između dvije osobe, već kao simbolički prostor u kojem se nesvjesno može izraziti, integrirati i osvijestiti. Kada dođe do udaljenosti, bilo fizičke ili emocionalne, to ne mora nužno značiti gubitak u određenim slučajevima. To je poziv. Poziv da pogledamo što se u nama budi kada je drugi daleko. Što točno osjećamo? Je li to tuga, nesigurnost, povrijeđenost? Ili je to nešto dublje, čežnja koja nas ne vraća samo osobi koju volimo, već i nama samima? Jung je promatrao čežnju kao put prema nesvjesnom. Kada osjećamo čežnju, u nama se aktivira niz simboličkih slika i osjećaja. Tada se javljaju slovi, sjećanja, arhetipske predodbe. Osoba koju volimo i koja nam nedostaje više nije samo stvarna osoba, ona postaje nositeljica značenja, figura u unutarnjoj psihodrami koja pokreće našu dušu. U toj čežnji često ne čeznemo samo za drugim, već i za dijelom sebe koji smo zaboravili, potisnuli ili tek trebamo otkriti. Čežnja tada postaje unutarnji kompas koji nas vodi prema dubljoj integraciji. Ali da bi se to dogodilo, mora postojati emocionalna baza. Odsitnost bez veze, bez iskustva autentične povezanosti, ostaje prazna. Ne pretvara se u čežnju, nego u indijerenciju. Kada osoba koja nam ništa ne znači nestane iz naših života, ne osjećamo čežnju, osjećamo tek osuso prisutnosti koju i onako nismo percipirali kao važnu. S druge strane, kada osoba koja nas je dotaknula, s kojom smo imali kontakt na dubljoj razini, privremeno nestane, tada se unutar nas pokreće čitav svemir osjećaja, značenja, unutarnjih slika. To je trenutak kada udaljenost ne uništava, već pojačava vezu. Jung je vjerovao da svaka autentična emocija ima potencijal transformacije. Emocije nisu slučajne. One su glasovi duše, pokretači psihičkog procesa koji nas vodi prema cjelovitosti. Čežnja, iako bolna, nije slabost. Ona je dokaz da je veza ostavila trag, da je nešto važno bilo pokrenuto, da postoji most između svijesti i nesvjesnog. Taj most se ne gradi izvanjskim ponašanjem, već unutarnjom refleksijom. Kada osjetimo čežnju, možemo se zapitati što mi to točno nedostaje, ili to samo prisutnost drugoga, ili ono kako sam se osjećao ko se oticala u toj prisutnosti, ili to osjećaj da sam viđen ko se otica, a siguran ko se oticana, važan ko se oticana, povezan ko se otica, i gdje se ti osjećaj sada nalaze, jesam li potpuno vezao ko se oticala za tu osobu, ili mogu prepoznati kao dio svog unutarnjeg svijeta,
Udaljenost tada postaje prostor unutarnjeg dijaloga. Ne moramo ju koristiti kao emocionalno oružje, kao oblik manipulacije ili kazne. Ne moramo odmah reagirati, tražiti, torsirati odgovor, zahtijevati prisutnost. Umjesto toga možemo zastati, dopustiti čežnji da nas odvede dublje u sebe, pogledati što ona budi, na što nas podsjeća, koje nesvjesne slike priziva. Možda ćemo shvatiti da je druga osoba simbol našeg zaboravljenog dijela, unutarnjeg djeteta, kreativnog impulsa, ženske intuitivne strane ili muške snage. Možda ćemo otkriti da nas je ta osoba podsjetila na dio nas sami koji više ne živimo i da čežnja nije samo za njom, već za sobom iz tog odnosa. Jung je naglašavao važnost procesa individuacije, procesa kroz koji osoba postaje cjelovita, integrirajući sve aspekte svoje psihe, uključujući i odnose. Kada se odnos temelji na nesvjesnim projekcijama, udaljenost može izazvati slom jer se projektivni materijal povlači i osoba počinje uviđati da ono što je voljela nije u potpunosti bilo stvarno. No kada odnos ima temelj, kada je prošao kroz svijest, autentičan susret i emocionalnu istinu, tada čežnja postaje plodonosna. Tada se koristi ne kao dokaz nedostatka, već kao prostor potencijala. U tom prostoru veza se ne gubi, nego se preobražava. Čežnja također može biti korektivna sila. Može nas podsjetiti na vrijednost odnosa koji smo uzimali zdravo za gotovo. Može nas vratiti u zahvalnost, u poniznost, u spoznaju da ništa nije zagarantirano. Ona može učvrstiti vezu upravo zato što nas podsjeća na njezinu krhkost i važnost. Kada osoba osjeti da nedostaje, da je praznina bez drugoga tiša nego prije, tada čežnja može probuditi novu razinu prisutnosti, novu razinu volje da se odnos njeguje, štiti, razvija. Ali ta transformacija se ne događa automatski, događa se samo ako imamo hrabrosti ostati sa sobom u toj praznini. Jung bi rekao da nesvjesno traži izražaj i ako mu ne damo svjesni prostor, ono će pronaći svoj put kroz snove, simptome, projekcije. Čežnja, kao emocionalna sila, često sadrži simboliku koja nadilazi konkretan odnos. Možda čeznemo za božanskim, za jedinstvom, za iskustvom koje nas vraća u stanje cjelovitosti koje smo nekad osjetili. Možda je druga osoba samo poslužila kao okidač za tu duboku arhetipsku čežnju za srodnom dušom, za izgubljenim rajem, za iskustvom bezuvjetne ljubavi. I tada, ako to prepoznamo, čežnja nas ne vuče u patnju, već nas vodi prema dubljem razumijevanju. Tako se odnos, čak i u svojoj odsitnosti, nastavlja. Ne u formi, nego u duhu. Veza ne mora biti stalno prisutna da bi bila živa. Ako je ona utemeljena na autentičnoj povezanosti, na međusobnom poštovanju i stvarnoj emocionalnoj bazi, tada čežnja ne slabi, već hrani. Ona daje prostoru značenja. U tom prostoru događa se teha alkemija osjećaja. Ono što nas boli počinje nas oblikovati. Ono što nas udaljava počinje nas povezivati. I ono što je nestalo iz vanjskog svijeta počinje živjeti unutarnjem. Čežnja je tada most između sada i mogućeg. Ne garantira ishod, ne nudi sigurnost, ali nudi dubinu. Nudi povratak sebe i iz tog povraka mogućnost da ponovno sretnemo drugoga, možda na nov način, možda s više svijesti, s više nježnosti, s više istine. U konačnici, Jung nije vjerovao u površinsko zaljubljivanje, ni u slučajnosti odnosima. Vjerovao je da se sve događa s razlogom i da svaka emocija, uključujući čežnju, može biti sredstvo spoznaje i transformacije. Zato, kada osjetimo čežnju, možemo je dočekati ne kao slavost, već kao poziv. Poziv da zavirimo dublje u vlastitu psihu, da pogledamo što smo projicirali, što smo izgubili, što se još može vratiti ne nužno izvana, već iznutra. I to da odsitnost više ne djeluje kao kazna, nego kao prostor sazrijevanja. To da veza ne slabe, već prelazi u višu dimenziju gdje nije temeljena samo na prisutnosti, nego i na svijesti, na simbolici, na duhovnoj povezanosti. I to da čežnja ne boli iz očaja, nego gori kao tiha vatra duše koja zna. Ono što je stvarno, ne gubi se u odsitnosti, ono što je stvarno, kroz odsitnost postaje još stvarnije. Najvažnija lekcija Jungove psihologije kada govorimo o ljubavi možda je najteža za primijeniti u stvarnosti. Prava ljubav ne posjeduje. To nije romantična izjava, ni lijepa fraza, već duboka psihološka istina koja proizlazi iz razumijevanja prirode ljudske psihe.
njezinih sjena, nesvjesnih projekcija i procesa individuacije. Carl Gustav Jung je kroz cijeli svoj rad jasno naglašavao da odnos u drugom osobom može biti autentičan i duhovno ispunjen samo ako se temelji na slobodi obje strane da budu ono što jesu, da odaberu jedno drugo iznutra, a ne zbog straha, potrebe ili ovisnosti. U stvarnosti, međutim, mnogi ljubavni odnosi započinu upravo iz nesvjesne potrebe da posjedujemo, kontroliramo ili ispunimo neki unutarnji nedostatak. Kada osjećamo da nam netko znači više nego itko prije, kada nas neko privlači na razini koju ne možemo racionalno objasniti, često želimo da ta osoba bude naša. No i iza te potrebe često ne stoji ljubav, već strah. Strah da ćemo izgubiti nešto što nam daje osjećaj vrijednosti, sigurnosti, smisla. I upravo tu Jung nudi ključno ogledalo. Pokazuje nam da ono što nazivamo ljubavlju nerijetko je duboka projekcija nesvjesnih sadržaja, neostvarenih ideala, vlastitih emocionalnih praznina. Jung je razlikovao ljubav iz svijesti i ljubav iz nesvjesnog. Ljubav iz svijesti je ona koja dopušta drugome da ode, ako tako osjeća. To je ljubav koja ne gradi kaveze ni unutarnje obveze, već prostor u kojem osoba može slobodno disati, rasti i birati. Ta ljubav zna da je drugi čovjek cjelovito biće sa svojim putom, svojim sjenama, svojim borbama i vlastitim ritmom razvoja. Ona ne traži stalnu potvrdu, ne zazire od tišine, ne ruši se u odsitnosti. Ljubav i svijesti priznaje pravo drugoga da ne osjeća isto, da se promijeni, da ode. I to ne kao izdaju, nego kao dio ljudskog postojanja. Jung bi rekao da je upravo ta spremnost da volimo bez posjedovanja ono što otvara vrata pravoj transformaciji, kako unutar odnosa, tako i unutar vlastite psihe. Ljubav koja posjeduje dolazi iz ikije. Ego želi sigurnost, želi previdivost, želi imati kontrolu nad ishodima. Kada volimo iz ikije, mi ne volimo osobu, volimo ideju o tome kako bi ta osoba trebala biti s nama. Volimo ono što nam daje, način na koji nas čini posebnima, način na koji popunjava našu unutarnju prazninu. Ali to nije ljubav, to je emocionalni ugovor, psihološka transakcija. Jung je vjerovao da istinska ljubav počinje tek onda kada prestanemo gledati drugoga kao sredstvo i počnemo ga doživljavati kao autonomno biće koje može postojati neovisno o nama. U takvom razumijevanju, distanca dobiva potpuno novo značenje. Udaljenost više nije neprijatelj veze, već njezini ispit. Postaje prostor u kojem se testira koliko je odnos stvarno ukorijenjen u poštovanju, a koliko je bio vozen potrebom. Kada volimo osobu, istovremeno možemo prihvatiti da možda neće biti uz nas, da možda neće dijeliti iste želje, da možda neće odgovoriti na našu ljubav istim intenzitetom, tada ulazimo u zrelost. Tada ne padamo u očaj, ne pokušavamo manipulirati, ne gradimo očekivanja koja guše drugoga. Umjesto toga, ostajemo prisutni u sebi, svjesni da ono što vrijedi ne mora biti naše da bi bilo stvarno. Udaljenost u takvom kontekstu postaje simbol poštovanja. To je trenutak u kojem ne prekidamo vezu, već dopuštamo da se ona razvija na drugačiji način. Možda bez stalnog kontakta, možda bez očekivanja da će osoba ispuniti naše emocionalne potrebe, ali s povjerenjem da ono što je autentično ne nestaje, ono se transformira, produbljuje, mijenja formu. Jung bi rekao da prava povezanost nije definirana vanjskim oblicima, već unutarnjom rezonancijom, dubokom povezanošću koja postoji čak i kada riječi utihnu i dodiri izostanu. U toj tišoj dimenziji ljubavi često se događa upravo ono što najviše tražimo, prava privlačnost. Ne ona koja proizlazi iz žudnje, iz neostvarenih potreba ili tjelesne požude, već ona koja proizlazi iz istinskog poštovanja i slobode. Kada ne tražimo da netko bude uz nas, ali mu ipak ostavljamo prostor da se vrati ako to želi, tada prestajemo stvarati otpor. U tom prostoru bez pritiska, bez očekivanja, bez emocionalnog uvjetovanja događa se magnetizam. Jer svi mi, duboko u sebi, želimo biti veženi i vojeni bez da gubimo sebe. I kada osjetimo da nas netko doživljava na taj način, da ne traži da budemo nešto drugo, tada se u nama otvara povjerenje. Privlačnost tada nije površna, ona dolazi iz najdubljih slojeva duše. Jung je znao da prava ljubav ne znači gubitak sebe, nego susret dvoje cjelovitih ljudi koji se vide onakvima kakvi jesu. I zato je tvrdio da nema istinske veze bez individuacije, bez procesa kroz koji osoba postaje cjelovita unutar sebe.
Kada smo prošli taj proces, kada smo suočili vlastite strahove od gubitka, napuštanja, izdaje, tada više ne ulazimo u odnos iz potrebe. Ulazimo iz slobode. I ta sloboda ne znači emocionalnu hladnoću, naprotiv, ona otvara prostor za najdublju nježnost, jer više ne tražimo da nas druga osoba spasi, nego da s nama dijeli ono što i sama jest. Tada i patnja zbog udaljenosti dobiva drugačiji ton. Ne postaje drama, nego prostor tihe zahvalnosti, jer znamo da ono što je bilo stvarno ostaje u nama. I ako se ne vrati, nije izgubljeno, već je bilo dar. A ako se vrati, vraća se ne zato što smo ga zadržali, već zato što smo mu dali slobodu. Ta svijest mijenja sve. Ona nas oslobađa od potrebe za kontrolom, od bola koji dolazi iz vezivanja, od panike zbog nesigurnosti. Ona nas uči da ljubav nije ono što uzimamo, nego ono što prepoznajemo i poštujemo i u blizini i u udaljenosti. Na kraju, najvažnija lekcija Jungove psihologije o ljubavi nije u tome kako zadržati nekoga, kako postati privlačan, kako osigurati vjernost, nego kako voljeti, a ne vezati, kako poštovati drugo biće čak i kada ga ne razumijemo, kako ostati vjeran sebi i svojoj istini, čak i kad srce boli, i kako prihvatiti da osoba koju volimo možda nikada neće biti naša i da to ne mora biti tragedija, već prostor rasta. U toj tihoj slobodi, u toj dubokoj prisutnosti bez zahtjeva, rađa se ljubav koja ne treba ime, definiciju ni garanciju. Rađa se privlačnost koja ne počiva na iluziji, nego na stvarnosti. A stvarnost, koliko god bila krhka i nepredvidiva, jedina nas može zaista dotaknuti. Sve što tražiš već je u tebi. Udaljenost ne udaljava. Ona privlači kad si cjelovit. Pretplati se za još ovakvih uvida i ne zaboravi, ono pravo dolazi kad prestaneš trčati za tim.